Kraj rujna u Opatiji je već godinama tradicionalan termin za Bečki tjedan. Tako je bilo i ove godine, pa su prijateljski gradovi Beč i Opatija dodatno pojačali suradnju i bliske odnose pod kristalnim lusterima prekrasne dvorane hotela Kvarner u Opatiji. Legendarna dvorana ugostila je 11. po redu Bečki bal. Nama je to jako važno. Najviše gosti upravo dolazi i sa austrijskog područja, a ta dugogodišnja veza Beča i Opatije uvijek se učvršćuje, razgovaramo o novim projektima, posebno na okruglim stolovima, gdje razgovaramo kako unaprijediti još bolju suradnju. Jer mi smo turistička destinacija, a grad Beč i on je sentimentalno vezan za Opatiju, prema tome to je pun pogodak. Mnogobrojni ugledni gosti, diplomati, gradonačelnici i članovi bečke političke i gospodarske elite, kao i poduzetnici i dostojanstvenici iz Opatije i okolice, u svečanom su ozračju uživali u programu prepuštajući se plesu uz ritam valcera, ali i okusima tradicionalne bečke kuhinje. Uz domaćine gradonačelnika Opatije Ivu Dujmića sa suprugom, na ovogodišnji se Bečki bal u Opatiji odazvao i predsjednik Bečkog gradskog vijeća Ernest Voler. Ovaj bal je jedan od najboljih. Ovaj ambijent je kao mali Beč. Osjećamo se kao u Beču. Bal nije jedini razlog našeg posjeta. Tijekom Bečkog tjedna imali smo niz zanimljivih događanja od kulture do političkih razgovora. Imamo vrlo blizak partnerski i prijateljski odnos s Opatijom kojeg ćemo njegovati i u budućnosti. Bečki bal otvoren je uz nastup plesne škole Tanzkomite i orkestra Original Wiener Strauss Kapelle. Uz ostale goste, glazbeno-plesna, ali i gastronomska manifestacija oduševila je i zamjenicu austrijskog veleposlanika u Hrvatskoj. Mislim da je vrlo elegantno i čarobno u ovom ambijentu. Jako mi se sviđa. Neprestano se volim vraćati u Opatiju u različitim prigodama, posebno zato jer naše dvije zemlje imaju puno zajedničkih poveznica. Svi znamo da je Austrija broj jedan po investicijama u Hrvatsku. Mislim da Austrijanci razumiju i nas, mi razumijemo prilično dobro njih, imamo dugu tradiciju života i u jednoj državi nekad davno, tako da mislim da su ti odnosi danas dobri, mislim da ih možemo još puno bolje iskoristiti. Nadam se ne na način da još više Hrvata ode iz Hrvatske u Austriju, nego upravo suprotno, da pokušamo vratiti Hrvate iz Austrije ovdje, a uz pomoć između ostalog i investitora i investicija iz Austrije. Opatija i Beč gradovi su koji više od 100 godina kroz svoju povijest, kulturu i turizam održavaju blisko prijateljstvo. Ono je prije 10 godina dodatno produbljeno organizacijom Bečkog tjedna u Opatiji. Mi smo imali nedjelju odvorene Bečki tjedan, a klasični koncert, smo imali jedan radionicu za djeco, jako lepo, jako puno ljudi i djeta, a četvrtak smo imali izložba u paviljon Špora, Red Carpet iz Beča. Jučer smo imali neki okrugli stol, što je jako interesant i važan za ova dva grada. Na večer je bio degustacija vino, nakon toga jedan klasički koncert i nakon toga još Landskap organizira neke modne revije. Bečkim balom Opatija je postala najmanji grad na svijetu u kojem se održava ova ugledna manifestacija. Bila je ovo prva godina da je Opatijska kristalna dvorana bila rasprodana do posljednjeg mjesta. Kao i svih dosadašnjih godina, u Bečki tjedan su se uključili opatijski Lionsi, čija je modna revija i ove godine imala humanitarni karakter. Ove godine smo vidimo da je gradu potreban defibrilator, no ne samo defibrilator, jer to nije prvi koji Lions klub kupuje, nego edukacija opće stanovništva, da bi eventualno ta mašina, ako je potrebna, mogli koristiti, dakle da ima stvarno neko od onih, bismo rekli, korisnika ili bolje rečeno volontera, da je negdje prisutan. Osim Bečkim tjednom, Opatija se može pohvaliti još jednom nagradom. U prvom velikom izboru najboljih gradova, Opatija je proglašena drugim najboljim gradom srednje veličine u kategoriji kvalitete života. Izbor su organizirali Jutarnji list, portal Gradonačelnik.hr i agencija Ipsos Puls. U istraživanju je sudjelovalo više od 1000 Opatijaca. Pa ja moram reći da je to sustavno. Mi sustavno to radimo već godinama i onaj ko prati Opatiju onda vidi
da ulažemo u sve životne dobi, od najmlađih, onih srednje populacije, najstarije, i mislim da u Opatiji svi vide da se lijepo živi, a pogotovo s ovim novim paketom mjera koji smo dali građanima, znači za demografsku obnovu, za stariju populaciju. Sufinansiramo onima koja je sufinansiranje potrebno. Znači, nema tog dijela u kojem mi građanima ne pomažemo. Od besplatnih udžbenika, školstvo, predškolski odgoj, imamo isto tako besplatno javni prijevoz za umirovljenike, za djecu. Cijeli jedan paket mjera. Opatija je već tradicionalno bila domaćin festivalu neovisnih kazališta. Njegovo sedmo izdanje održano je od 11. do 14. listopada. Odigrano je 6 predstava za odrasle, 7 za djecu uz jednu dramsku radionicu. Pozornica je bila u prostorima centra Žerve, novoizgrađenom dječjem vrtiću i područnim vrtićima te školama s opatijskog područja. Jako mi je drago da je Opatija postala taj dom neovisne kazališne scene u Republici Hrvatskoj. To je doista jedna bogata, hvale vrijedna scena i važno je da postoji jedno mjesto ko što je ovaj festival, ko što je sada i ovaj centar Žerve, gdje oni mogu predstaviti svoj rad publici, ne samo Opatije, nego i šire okolice. Ono što je važno napomenuti je da je ovaj ovogodišnji festival fokusiran upravo prema djeci. Naime, želja je i cilj je čak i ovog festivala naprosto da stvaramo i publiku zaljubljenika u kazalište. A to moramo početi od malih nogu, tako da je i taj segment dječjih predstava fokusiran ne samo prema centru Žerve, nego i prema vrtićima, prema školama gdje se dio predstava održava. Publika je prve večeri festivala uživala u dvije predstave: Nora, Trenutak pobune, Teatra tragači i Centra Knap, u kojoj glume Zijade Gračić, Jelena Hadžimanev i Mladen Kovačić. Predstava se odvija po principu kazališta u kazalištu, prateći proces proba na predstavi Nora, kuća lutaka, prema originalnom dramskom dijelu Henrika Ibsena. Ovaj festival smatramo beskrajno bitnim jer se možemo predstaviti, jer možemo ostatku kolega i publici koja možda ne bi imala priliku doći na predstavu predstaviti naš rad i nekako ih navući na to da postanu naša stalna publika. Drago mi je uvijek te neovisne scene, zapravo grupe puno putuju. To je u duhu našeg posla. Mi smo čergari, mi volimo putovati i tako. Tako da uvijek mi je drago kad osvojim nešto novo, pa mi je tako i ovaj puta. Neovisne kazalište uz puno truda, rada, ali kako ističu puno i nesigurnosti, bore se za svoj prostor. Mislim da je veći problem nezavisnog kazališta to što je ono pribjeglo jednoj općoj komercijalizaciji. I mislim da se tu zapravo stvar nekako prelama. Mislim da to nije dobro, da nezavisna scena je uvijek značila nekakvu alternativu, nekakve nove smjerove, nekakve nove pravce, a sada zapravo samo novac, novac i novac, i eto, to je to, komercijalizacija. I za kraj riječ publike nakon odgledane prve predstave. Jako dobro, dobri su glumci bili i malo mi je bilo dosta na početku, ali poslije je bilo sve ok. Jako dobro, samo da je bilo malo više ljudi. Ja mislim da je jedna predstava koja je stvarno bila za pogledat. Glumci su stvarno bili jako dobri. Zijad je posebno dobro, a i ova mlada glumica je, mislim da je nadmašila samu sebe. Jeste li inače evo i redoviti posjetitelj jesmo, Fena? Jesmo. Vrlo rado dođemo i veselimo se svaki put kad smo ovdje, jer plus svega ambijent je toliko prelijep, ovaj naš Žerve nas mami da dođemo ovdje. Nakon Fena, Festival Opatije vas poziva na kino projekcije. Ljubitelji roka dobrodošli su na koncert 27. listopada, a predstavu Kako je počeo rat na mom otoku možete pogledati 7. studenog u centru Žerve. Za kraj ovomjesečne emisije iz Opatije ostavili smo sport i biciklističku utrku King of Učka. Vrpcu na startu ove jedinstvene biciklističke utrke prerezao opatijski gradonačelnik. I ovo mora ostati tradicionalna utrka i ona mora biti uvrštena u kalendar Opatijske rivijere.
malo po malo sve slažemo manifestacije i ja sam siguran da ćemo uskoro na celopatijskoj rivijeri imati objedinjeno i imat ćemo toliko događanja da to bude svrha i razlog dolaska na Opatijsku rivijeru. Dioni su od Ičića preko Veprince i poklona pa do vojaka u sklopu prvog izdanja utrke King of Učka odvozilo je čak 130 biciklista, većinom članova raznih biciklističkih i triatlon klubova. Učka je bilo oduvijek poligon vrhunskih biciklista za pripremu za najveće svjetske utrke. Elvir je došao na odličnu ideju koja se rodila u biti iz ideje o trkačkoj utrci, pa onda do želje da se ipak napravi biciklistička. Kroz Tour of Croatia Učka je postala zaista prepoznatljiva i ovo je jedan, ajmo reći, logičan slijed. Do titule prvog kralja Učke pokušali su tako doći amateri i profesionalci iz čak 6 zemalja. Cilj je bio napraviti sportsko-rekreativni event, u biti da svatko može se okušati. Znači malo manje sat vremena vjerujemo da bi se moglo napraviti za one prve, ali 2,5 sata je dovoljno da tko god vozi bicikl može stići gore do vrha. 22 km dugu dionicu najbrže je savladao slovenski biciklist Robert Kralj, biciklist znakovitog prezimena koji je tako stekao i titulu prvog kralja Učke.